Novi predsjednik Srpskog sokolskog društva Soko iz Dobruna je Miroslav Vuković, a potpredsjednik Bojana Podgorica. Potvrđeno je na redovnoj izvještajnoj izbornoj skupštini ovog društva, koja je održana u Narodnom domu manastira Svetog Nikole u Dobrunskoj Rijeci. U narednom periodu ćemo raditi stvari koje je i dosadašnje predsjedništvo i dosadašnji predsjednik radili, odnosno na njegovanju tradicija našeg naroda, srpskog naroda, za omasovljavanje Srpskog sokolskog društva, za uvođenje što više omladine, djece u redove Srpskog sokolskog društva. Mi ćemo se truditi i nastojati da održimo rad, naravno, Srpskog sokolskog društva i da i u daljem radu, naravno, implementiramo ciljeve Srpskog sokolskog društva sa akcentom na, naravno, obrazovanju i duhovnosti, koje su osnovne vodilje, da kažem, Srpskog sokolskog društva. Istaknuto je da je svih 7 sekcija u protekle 4 godine ostvarilo dobre rezultate, a posebno se pokazala izdavačka koja je izdala 5 knjiga, a u pripremi je zbornik radova sa konkursa za vaskršnju priču. Ali došli su mlađi ljudi koji će zajedno sa nama starijim, čini mi se, još uvijek, još bolje unaprijediti i usmjeriti Sokolski brod ka boljem i većem stvaralačkom radu i okupljanju mladih ljudi, što je naš cilj. Srpsko sokolsko društvo Soko u Dobrunu obnovilo je rad 1998. godine i djeluje s blagoslov Dobrobosanske mitropolije, čime se ističe duhovnost u radu i obrazovanju djece i omladine. Duhovnik mu je arhimandrit Jovan Gardović. Nastavit ćemo, kako smo što do sada radili, pratiti sve aktivnosti u sokolskom društvu, pogotovo što se tiče, dakle, mladih ljudi, da ne zastrane, ne ode nekakvim pogrešnim putem, jer mlad čovjek, kad mu daš putokaz u životu, ako je on potkrepljen, dakle, vjerom i osnovno na crkvu, dakle, mora uspjeti u životu. Ovo sokolsko društvo ima i svoj časopis pod nazivom Soko i to je uz Dabar trenutno jedini pisani medij na području Višegradske opštine.